Lijep pozdrav, dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju Sve što beba treba. Tema današnjeg razgovora bit će pretilost kod djece, a moj dragi gost je ponovno dr. Ivančević. Doktore Ivančević, sve češće vidimo pretilu djecu. Što je zapravo glavni uzrok tome, tom porastu? Nažalost, uzroka ima jako puno. Dakle, više čimbenika koji svi djeluju u jednom smjeru i guraju zapravo nas u debljinu. S jedne strane, to jesu nekakve prehrambene navike, to jest manje kretanja. Međutim, mi smo radili dosta tih nekakvih istraživanja, pa se recimo vidjelo da sredine, recimo županije, koji imaju niži brutodruštveni proizvod, dakle koje su nešto siromašnije, imaju veći postotak debljine. Prije je bilo klasično, ne znam, ovaj dio priobalja, dakle gdje se kao klasično koristila, bila prisutna mediteranska prehrana, zdrava prehrana, jer pa na jedan put se vidjelo da i tu ima puno debljine, pa se govorilo o tom mediteranskom paradoksu. Zapravo danas se vidi da se sve to pomiješalo, dakle tu je globalizacija, dakle ljudi sa kontinenta sele u priobalje i donose svoje prehrambene navike. Drugo, to je globalizacija što se tiče prehrambenih proizvoda, dakle vi jednake proizvode, pogotovo ako govorimo o ovim brzim nekakvim pripravcima hrane, možete jednako, ljudi koriste i na moru i na kontinentu. Dojenje je zaštitni čimbenik, dakle dojenjem se smanjuje učestalost debljine kasnije u životu. Mi znamo danas da kad ne bi bilo slatkih napitaka, znači to su sve ovi nekakvi čajevi, sokovi i tako dalje, da bi bilo 20% manje debljine. Ja pokušavam, tako da zapravo sad u preporukama mi kad se kreće sa dohranom praktički sokove i čajeve ne preporučamo. Ja kažem to po prilici ovako, dakle, dijete ako je žedno, popit će gutlje i dva vode i to mu je dosta. Međutim, ako mu ponudiš sok ili slatki čaj, on će popiti 2 deci ili će popiti pola litre zbog ugode zapravo. I bez obzira što je riječ o nekakvim prirodnim šećerima, dakle nečem što je kao spada u kategoriju zdravog sastojka, dijete to unosi u prevelikim količinama. Prema našim istraživanjima koja su vrlo opsežna na oko 150.000 djece predškolske dobi, problem počinje tamo negdje unutar prvih 5 godina. Sa 5 godina to postaje značajniji problem i onda imamo jednu strmo uzlaznu putanju koja se dalje nastavlja u školsku dobu. Doktor Jovančević, kako onda doskočiti ovom problemu i kako stvoriti zdrave navike kod djece? Pa prije svega roditelji bi trebali smoći snage i vremena posvetiti se prehrani djeteta, što je danas iznimno, iznimno zahtjevno, obzirom da su ovi mladi roditelji su izloženi visokim nekakvim zahtjevima na poslu. Dakle, puno puta komunikacija sa djetetom je manje više one tehničke naravi, ko će nahraniti, odvesti, dovesti i tako dalje. A ovaj dio zapravo kad imate slobodno nekako fokusirano, ja bih rekao, vrijeme je nedostatno i to nam onda ima odraza i na taj emocionalni razvoj i tako dalje. Znači, ako mi želimo osigurati djetetu zdravu prehranu, mislim, ta prehrana se mora planirati, nabavka hrane, priprema hrane u kući. I treba biti više takvih zdravih obroka, što je puno puta zapravo vrlo zahtjevno. Veliki broj djece ide u vrtić i već unazad jedno 10 godina su vrlo lijepi i dobri programi prehrane u vrtićima koji pokušavaju na neki način ne samo osigurati djetetu zdravu prehranu, nego na neki način i djelovati edukativno na roditelje. Roditelji imaju uvid što djeca jedu, kako se ponašaju i tako dalje. Znači, dati im na neki način jednu pouku kako treba pripremati hranu doma. Naravno, tu postoje i
neki običajni, ja bih rekao, utjecaj, tako da neke stvari s kojima se obitelj u prehrani nije susretala, znači nekakve namirnice s kojima se nije susretala, a zdrave su, jel? Vjerojatno neće se ovoga uvoditi ni u prehranu djetetu, međutim, nije loše malo razmisliti o tome, poslušati pa isprobati. U početku dijete može raditi nekakav otpor dok se ne prilagodi na nove okuse. Ja znam, kad je krenuo taj program u vrtićima, prvih, ne znam, tjedan dana, dva tjedna, djeca baš to nisu voljela. Međutim, vremenom su se lijepo prilagodila i sve to skupa je lijepo zaživilo.